U davna vremena, nakon zalaska sunca, ljudi su živjeli bez svjetla, sve do otkrića izuma vatre. I dugo nakon tog izuma, život s vrlo malo umjetnog svjetla nosio je brojne rizike. Jednostavne aktivnosti poput čitanja bile su gotovo nemoguće. Prvi susret s umjetnim svjetlom za većinu ljudi bio je na ulicama. Na početku to su bile plinske lampe. Istovremeno, brojni su izumitelji i inženjeri diljem svijeta radili na izumu rasvjete pomoću električne energije. Prvo lučnice, a zatim izumu žarulje, testirajući različite materijale za žarnu nit. U 1878. u Hrvatskoj, u Drenovcima, rodio se Franjo Hanaman, kemičar i izumitelj, koji s kolegom Aleksandrom Justom napravio žarulju sa žarnom niti od volframa. Taj izum bio jako važan jer time omogućena jednostavnija rasvjeta pomoću električne energije. U današnje vrijeme imamo velik izbor rasvjete. U današnje vrijeme umjetna rasvjeta dostupna je gotovo svima, ali zahtijeva dodatna istraživanja jer se sve više govori o svjetlosnom onečišćenju i kako to utječe na prirodu, uključujući čovjeka.